stvar, možda to još nije ni rečeno, ali pripremajući se za ovu emisiju, našao sam jedan zgodan podatak, da je prvi put odluku o 200 bogatih obitelji iznijela Vesna Pusić u hrvatskoj politici. Možda će to biti zanimljivo čuti vašim gledateljima. Dakle, Vesna Pusić, odluka o 200 obitelji bogate koji će voditi Hrvatsku i upravljati Hrvatskom. A sad ja ne znam ko je donio odluku da jedan od tih velikih gazda bude i Ivica Todorić, to ne znam. A siguran sam jedino sam siguran da niko nije bio toliko sposoban koji Ivica Todorić, jer čovjek mora biti sposoban da izraste u najveće. Dobro. Bez obzira u kojoj se državi radilo. Vaša završna, gospođo Slopović. Pa,